Ljubitelji povijesti i umjetnosti u Osječkom muzeju likovnih umjetnosti imali su priliku otputovati u prošlost i otkriti tajne neobične djelatnosti medaljerstva. Premda se kod nas javilo dosta kasno, a svoj vrhunac doživjelo tek u 19. stoljeću, u današnje vrijeme ono sve više pada u zaborav. Njegovu važnost svojom monografijom na nekoliko stotina stranica oživio je autor Bogdan Messinger. Riječ je o djelu koje je nastalo na temelju dugogodišnjeg teorijskog i likovno-kritičkog istraživanja. Tekst knjige dovršen je 1989. godine i pisan je iz vremenske perspektive tog razdoblja. Ipak, unatoč proteku vremena od završetka rukopisa do objave, autorove postavke i zaključci nisu izgubili na svježini i relevantnosti. Inače, Messinger je uz ovo djelo autor i jedne od najrelevantnijih studija o medaljerstvu na ovim prostorima, Traktat o medalji, monografski objavljene kao izdanje Galerije likovnih umjetnosti u Osijeku povodom 3. memorijala Ive Kerdića 1987.